Ovo današnje evanđelje svima nam je dobro poznato. Riječ je o 3 kušnje koje je Isus imao u pustinji. Dakle, napasnik, đavao, pristupa Isusu i napastuje ga. Želi ga navesti na svoj plan, odvratiti od onoga zbog čega je Isus došao. Nema čovjeka koji se nije susreo sa kušnjama i nema čovjeka koji se neće susresti sa kušnjama, sa napastima, ove ili one vrste. To je od početka tako. Kada čitamo prve stranice Biblije, onda ćemo vidjeti Adama i Evu koji su se susreli sa kušnjama, napastovani su. Đavao pristupa k njima i napastuje ih, navodi ih na ono što on hoće, na ono što on želi. Isus napastovanje. I rekoh, svaki čovjek doće u takvu situaciju, bit će napastovan, bit će iskušavan. Isus je u pustinji, a Adam i Eva su u zemaljskom vrtu. Imaju svega u izobilju. Ništa im ne nedostaje. Isus i gladan je i žedan je. Adam i Eva padaju iskušavani. Isus pobjeđuje. Evo, to su 2 različita ishoda koja stoje u kušnjama, u napastima. Možemo izići kao poraženi, ali možemo izići kao pobjednici. I upravo nam je Isus dao taj primjer i pokazao kako se izlazi kao pobjednik kada dođe napast, kad smo napastovani, kada dođu kušnje. Adam i Eva Božju riječ, Božju poruku, ono što je Bog rekao, gurnuli su u stranu. Isus upravo tu Božju riječ, ono što je Bog rekao, što je zapisano u Svetom pismu, uzima kao oružje protiv Sotone. I s tom riječju on pobjeđuje Sotonu. On jest riječ tijelom postala, ali u tom trenutku on se služi upravo tom riječju i pobjeđuje napast, pobjeđuje zloga. Bogu svom se klanjaj i njemu jedino služi. Ne iskušavaj Gospodina Boga svoga. Ne živi čovjek samo o kruhu. Sve je to snaga, oružje riječi Božje koje je i nama darovano da se možemo boriti protiv napasnika i kada napasti dođu, kad iskušenja dođu. Nekada su iskušenja mala, gotovo nam se čine bezazlena. Nekada su ona itekako velika, zahtjevna. Ali što Isus kaže? Tko je vjeran u malom, bit će vjeran u velikom. Tko nije vjeran u malom, kako će biti vjeran u velikom? I ako na malim iskušenjima čovjek pada, kako će tek pasti kad dođu velika iskušenja? Jer upravo se kod malih iskušenja vježbamo za ona velika koja će u životu neminovno doći. Neće nas mimoići ni zaobići. Ali ako smo položili ispit na malima, dobili one male bitke, dobit ćemo i onaj odlučujući rat, odlučujuću bitku, koja će se voditi i koja se vodi.
Zato je važno, evo dok slušamo današnje evanđelje i nakratko o njemu razmišljamo, da sebe preispitamo, da sebe vidimo. Je li padamo, ili se borimo i pobjeđujemo. Ako padamo pod napastima, kušnjama, to je znak da naš hod, naš put vodi onu propast. Jer nikada nitko nije postao veliki zločinac. Nikada nitko nije postao veliki propalica. Ni s jednom cigaretom, ni s jednom čašicom, ni s jednim džointom, ni s jednom krađom. Ali je svatko započeo s tim prvim korakom koji vodi u veliko, veliko zlo. Jedna izgubljena bitka omogućila je druge izgubljene bitke i tako redom i tako redom. Isus nam daje i ostavlja onaj pravi put i onaj pravi primjer. Kako nam se nositi sa zlom? Kako nam se boriti protiv zla? Kako se postaviti u kušnjama? Dao nam je, ostavio nam je sebe, ostavio nam je i svoju riječ da možemo uvijek pozvati se na tu riječ i živjeti po toj riječi. Jer to je onaj put, to je onaj ispravni put koji vodi do konačne pobjede i do onih malih i slatkih pobjeda, ali one konačne radosne pobjede. Adam i Eva jer su Boga i njegovu poruku gurnuli u stranu. Ono što im je Bog rekao, a prihvatili su ponudu koju im je đavao davao. Isus odbija sve njegove ponude i živi onu riječ koja je napisana i ostavljena. Pa neka nas, evo, u ovo korizmeno vrijeme i ova prva korizmena nedjelja osnaži. Ako smo i padali do sada, gledajmo dizati se snagom Božjom. Ako smo bili slabi, budimo s Gospodinom jaki. A đavao, veli današnje evanđelje, ostavi Isusa ne za skroz, nego do druge prigode. I više puta će se te prigode pokazivati, ali uvijek će isti ishod biti. Ove prve dobivene bitke bile su zalog one konačne bitke koja se bila na križu, vodila na križu, kada će Isus tu pobijediti Sotonu. Ali će ga pobijediti i ono konačno, kad dođe na kraju vremena, kad dođe suditi sve žive i sve mrtve. Držimo se Gospodina i držimo se s Gospodinom. Amen. Hvaljen Isus i Marija.